Drage matičarke i dragi matičari, iza nas je godina s kojom Matica Hrvatska može biti jako zadovoljna. Zahvaljujući zalaganju svih matičara i naših podupiratelja, imali smo pregršt uspješnih aktivnosti. Od obilježavanja važnih obljetnica, festivala knjige, brojnih simpozija i kolokvija, osnivanja novih ogranaka i jačanja našega članstva, a dobar dio naših aktivnosti bio je usmjeren ka donošenju zakona o hrvatskom jeziku, koji je sada u završnoj fazi. Hvala svima koji su svojim trudom pridonijeli svim našim uspjesima. Osjećamo zahvalnost prema bližnjima i prijateljima koji su dijelom našega života, ako ne i njegov najbolji dio. Prosinac je mjesec poniznosti, praštanja i milosrđa, kojem nas je naučavao Isus Krist. To je vrijeme mirenja sa sobom i svijetom u kome se nalazimo. Neka ovaj naš Božić protekne u tom ozračju. Svjetlo rođenja koje se upalilo u jednoj maloj štalici, već 2000 godina razgoni sve strahove i sve mrakove. To svjetlo nam daje snagu, utjehu i sigurnost, čuva nas, brani i štiti. Neka vam je miran i blagoslovljen Božić, a uspješna i sretna nova 2024. godina.